Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sporta nikad dosta. Družimo se danas sa našim gostima koji su iz košarke u dvorani Zrinjevac, inače Osjećani, trener i igrač koji sada igraju, odnosno treniraju u Đakovu, imaju i lijepi rezultat. O tome ćemo tijekom ove emisije i općenito u košarci u Osijeku, općenito stanju u ovome sportu. Drago me pozdraviti Gorana Gunjevića, trenera KK Đakovo. Gorane, dobrodošao. Hvala na pozivu i dobar dan s tebi i tvojim prijateljima. Evo, s moje lijeve strane moj drugi gost Dino Radoš, osječki košarkaš, sada igra za Đakovo. Dino, dobrodošao. Hvala ti, dobro na poziv. Za sam početak, evo, nisam spomenuo lijepe uspjehe, vi ste nakon prvog dijela sezone osvojili prvo mjesto u drugoj ligi, maksimalan učinak za KK Đakovo. Jeste to očekivali, kakva je Gorana ekipa i hoćete li ući u prvu ligu? Pa, mislim, glupo reći da nismo očekivali, svaki put kad igramo idemo na pobjedu, znači... Mogu reći da smo super zadovoljni s učinkom. Ljudi kad su me zvali u klub, njihova ambicija je bila da budemo ove godine prvi u A2 Ligi Istok i da probamo kroz kvalifikacije izboriti ulazak u prvu ligu košarke. Tako da ne mogu reći, ono, naravno da smo zadovoljni, igramo dobro, ekipa je odlična, dobro posložena i mislim da sad samo idemo prema dalje. Evo, sad ste najnovija vijest utakmica koju ste igrali prijateljsku sa Marconijom, koja je u prvoj ligi viši rang, vi ste ih pobijedili, znači dokaz da doista već s ovom ekipom možete igrati prvu ligu. Pa dobro, to je bila prijateljska utakmica, ali svakako je jedan dobar pokazatelj da smo na dobrom putu, da nismo zabaci, što bi se rekli, i mislim da sa ovim rosterom koji sad imamo, malo smo se pojačali na polusezoni, da imamo dobre temelje za dalje. Je li ambicija za, naravno, kluba napraviti taj iskorak i bi to bio veliki uspjeh općenito za sport i košarku Đakovu? Je, ljudi u klubu su maksimalno posvećeni tome da uđemo u prvu ligu. Mislim, ako se to i slučajno ne dogodi, neće biti kraj. Klub je dobro posložen, ljudi stvarno rade fantastično svoj posao, ali ja mislim da smo stvarno, imamo i dobru ekipu i dobre ljude oko sebe. Imamo sve preduvjete da napravimo dobar rezultat. Odlično, malo ćemo Dinu pitati sad kakve su igre bile. Vidimo, naravno, imao si jako dobar učinak ti osobno, jesi zadovoljan svojim igrama i kako ti igrati u Đakovu? Pa, mogu reći da sam zadovoljan. Počeli smo, pripremno smo dobro odradili, došao je trener, ovaj bivši. Preko ljeta dobro su odradili dečki pripremno, ja sam malo bio ozlijeđen pa sam to preskočio. I liga je počela, ajmo reći, kako smo i mislili, stvarno svaku utakmicu smo, ajmo reći, pobjeđivali bez nekih prevelikih stresova. Jučer smo igrali tu prijateljsku sa Marsanijom, stvarno smo dobro izgledali, tako da mislim da imamo dobre temelje za prvu ligu. Dobro, možeš ti sam usporediti koji imaš, naravno, iskustva igranja u elitnom razredu i premijer lige i prve lige i sve ovaj treći rang, odnosno druga liga. Kolika je razlika? Je li velika razlika sa te druge lige ili možda ove prve u kojoj želite ući? Pa mislim da je podosta velika razlika između druge i prve, zato što u prvoj ipak klubovi ozbiljnije treniraju i, ajmo reći, tu kod nas mi, možda još jedna, dvije ekipe treniraju ozbiljno više puta tjedno, dok u prvoj ligi većina kluba trenira i dva put dnevno, da ne govorim za premier ligu, naravno. Tako da razlika je osjetna sigurno. Dobre, koji je tvoj Dino motiv bio? Sad kažeš, sa Goranom, trenerom, si surađivao u Osijeku, o tome ćemo nešto kasnije. Upravo na njegov možda poziv da pomogneš zajedno i da ti budeš u treningu, utakmicama, nisi imao nekih možda drugih ponuda, ali sad u Đakovu imaš motiva i drago ti je što igraš i najvažnije da si u toj formi i natjecateljskoj, jel? Pa imam, naravno. Mislim, ja sam i prestao zapravo igrat prošlo ljeto košarku, ali na poziv Đakova da dođem, da pomognem, pošto su, vidio sam da je dobra priča, da imaju ambicije za ući u tu prvu ligu, što je svakako i za slavonsku košarku odlično. Bilo bi odlično da se vrijednosnice, naravno, vrate u premier ligu, pa... Ali vidit ćemo. Eto, nadam se da ćemo ući, da ćemo imati bar i mi, Marsovine, da igramo tu prvu ligu, kažem, vrijednosnice, da se vrate u tu premier, da slavonska košarka se malo podigne, jer je trenutno stanje baš nije bajno. Pa je, da, i mi ćemo malo i o tome nešto i kasnije o vrijednostnicama i toj slavonskoj košarci sve, ali evo, Gorane, tvoj put u Đakovo zapravo, kako je uopće i krenulo? Znači, ti si bio trener košarkašica Mursi, sjećamo se one sezone prije koliko dvije godine ste bili u play-offu, igrali i u završnici kupa, bili su lijepi rezultati, evo, kako se dogodio taj dolazak u Đakovo i koji su tvoji motivi bili uopće i jesu sad rada tamo? Pa dobro, mislim, taj dio uz Mursu je vezan, prije toga sam bio u Osječkom Sokolu i u košarkaškom klubu Borovo, za koje me vežu super lijepa sjećanja.
Tu sam bio i u muškim ekipama, sam bio i u reprezentaciji Hrvatske, tako da bio sam na dva prvenstva Europe. Tako da, što se tiče muške košarke, imao sam ja tu dodira dosta, a poslije toga, eto, na poziv gospodina Milasa i gospodina Nikšića, ja sam došao u Mursu. Sa njima ostvario stvarno rezultate odlične, te djevojke koje sam trenirao su bile fantastične, stvarno super lijepe uspomene za taj dio, a onda na kraju završilo tako kako je završilo, ne bi o tome previše, to je, eto, tako kako je završilo, glupo je pričati o tome, ljudi su nešto odlučili i tako je završilo kako je završilo. Tu su bile neke priče možda da ćeš biti trener vrijednosnica Osijek, jesi možda planirao, evo iskreno ako možeš i reći da te iz osječkog kluba koji je nositelj kvalitete pozovu, jel tu nisi dobio pravu prigodu da kao prvi trener vodiš ekipu? Pa ne, mogu biti, nema tu nekakvih laži, košarkaški klub vrijednosnice, ja otkad postoji, mi nikad nismo imali baš nikakav, ni najmanji kontakt, niti su oni mene ikad zvali, a iskreno mislim da poznavajući neke stvari, situacije, ja mislim da se to neće ni desiti, da će oni mene ikad zvati, tako da... Ali iz redova onda Osijeka, prijašnjeg Hrvatskog Sokola, i to kažu, onda si imao, igrao i bio si trener? Tako? Jesam, tako je, s Dinom, Osječki klub, Osječki Sokol, pod vodstvom Zorana Helbiha, mislim, bio je tu Davor Dogan, bio je jedno vrijeme Dražen Tankosić, bilo je tu stvarno ljudi koji su vrijedni spomena za osječku košarku i mogu reći da mi je baš izuzetno žao za taj klub, jer to je jedan bio klub koji stvarno mislim da ima dobre temelje da bude nositelj slavonske košarke, možda čak uz neke bolje poteze mogli smo imati i ozbiljnu riječ i u hrvatskoj košarci, ali eto, nažalost, financije koje uvijek diktiraju sve i malo po malo se to raspalo, kajem štetam. Ja mislim da je to bila jedna super, super priča, kažem, koju je tada Davor Dogan i Zoran Helbih pokrenuli, eto, šteta. Da, ambicije tvoje sad i kao trenera je naravno uvesti Đakovo, pokušati uvesti u prvu ligu, jer onda priča se i dalje nastavlja u Đakovo ili naravno si otvoren za neku drugu suradnju klubova iz prve lige, premijer lige? Pa do sada je to teško reći, mislim, evo, meni je stvarno ova tri mjeseca u Đakovu jako lijepo, vratili su mi neku vjeru u dobre ljude, u zadovoljstvo treniranja, stvarno, eto, kajem jednu godinu i po dana sam se bio maknuo od svega, bio sam malo pomagao Ivanu Kroli u njegovoj košarkaškoj akademiji, Krolo, eto, on je otvorio košarkašku akademiju, skuplja djecu, pozvao me da mu malo pomognem, ja sam mu pomogao koliko ja to mogu, i dalje mu pomažem, ali evo, kajem, trenutno sam u Đakovu i stvarno, moje trenutno sve ambicije su vezane samo isključivo uz košarkaški klub Đakovo. Tako, evo, radišmo se malo i u ovoj priči što je Goran spominjao, Dino, ti, evo, rekao je legende te osječke košarke, Helbih, Voloder, pa Tankosić, neki drugi igrači, ti si dobro, iako si mlađi, iz te generacije sjećamo se tvog igranja u Osijeku i znaš sve te starije igrače, ima i sad ovih mlađih, gdje je nestala ta osječka košarka, taj osječki bazen igrača i to, jel i dalje misliš da sad evo uz tebe i neke bi se još neki mogli ili možda nešto mlađi vratiti da bi se mogla napraviti neka ekipa? Pa vidi, ja sam uvjeren da, mislim, to se moglo već unazad dosta godina, da Osijek ima bazu sigurno od desetak igrača koji bez problema, znači, mogu igrati premijer ligu, najviši rang naše košarke i da bi sigurno imali ekipu za sredinu tablice u premijer ligi. Znači, samo da je baza od nas domaćih igrača, sad da nabrajam od braće Krajine, Arijana Došena, Budimira Kujundžića, Pandurića, Karlo Ljarevića, znači stvarno bi se napravila dobra ekipa, međutim, ne znam što. Da, sjetimo se, ovaj, gledamo i kadro neke iz arhive tvojih highlightsa zapravo gdje si zabijao koševe za Osijek, koja je to sezona bila, malo da prisjetiš te ekipe i sad razlika, evo, te košarke onda u prvoj ligi i danas. A mislim da je razlika, da je ipak bila puno kvalitetnija liga prije 10 godina. Ipak je bilo da i ozbiljnijih ekipa i boljih igrača i... To je ono 2014. bilo, jel? 2013. Pa 2012. 2013. Tako je, da. Mislim da je ipak... Ti si bio jedan od mlađih u toj ekipi, jel? Jesam. Ovaj, godinu prije kad su igrali i Helbih i Riedel i Maslić, Katavić, kad smo ulazili u ligu. Bila je okosnica domaćih igrača, tako smo i nastavili kad smo ušli u premijer ligu i osigurali smo, kao što se sjećate, opstanak, ali međutim, što je rekao trener, financije, gradska vlast tad u tom trenutku nije izašla u susret kao što je trebala i nije imalo smisla nastavljati, ulaziti u dubioze neke financijske, tako da se odlučilo istupiti iz lige i
Moram Dino sad pitati, ovo sigurno i pratiš i znaš da recimo evo, u prvoj ligi, pa evo sad i kad spominjemo Vrijednosti se Osijek, tu je i Veljko Budimir kao kapetan, ali tu su nekim drugim klubovima, dakle iz te prve lige, iskusni igrači koji igraju 40 i nešto godina, pa još uvijek igraju, ti si mlađi, znači možeš ti još odigrati na toj razini igranja prve lige, zašto ne? Ili su problem možda ozljede ili nešto? Ma nismo, naravno da mogu, što sam rekao, bio sam stvarno, nije mi se više išlo od kuće, prestao sam igrati prošlo ljeto i pošto me Đakovo zvalo, pošto je dobra priča, rekao sam ajde odigrat ću pomoć, pošto se želi ući u tu prvu ligu, kažem zbog slavonske košarke najbitnije da imamo bar dva kluba u prvoj, jedan u premijer, to je neki minimum što bi trebao biti. Ja naravno da bi mogao još igrati, pa jučer smo igrali sa Marsanjom koji je prvoligaš i dobili smo ih bez problema. Ti si pokazao da možeš igrati na toj visokoj razini. Pa jes, a mogu još uvijek, možeš, naravno. Dobro, otac Željko Radoš je isto tako je bio u upravi kluba jedno vrijeme u toj, ajmo reći, tim boljim danima osječke košarke, sada je u malo nogometnim vodama. Možda vidimo i tebe svaki put često na Opus Areni, pratiš i ti nogomet? Pratim. Košarka broj 1, ali nogomet je kao hobi broj 1 i poslije košarka. Dobro, košarka je broj 1 jer ju treniram, ali sam, da budem iskren, od uvijek sam više pratio nogomet. Od uvijek i više sam ga onaki volio od malena i... Ali sam ušao izgleda u krivi sport. Možda... To sam htio pitati, ili možda nisi probao, jesi se okušao u nogometu ili možda evo, ako nisi probao pa kažeš evo, visok sam pa ajmo probat ću košarku ako već ne mogu biti nogometaš? Ma počeo sam, igrao sam i stopera u NK Osijek kad sam bio mlađi, ali eto, izrastao sam i onda sam se odlučio za košarku i... Ostalo je povijest, što bi rekli. Dobro, Dino, vratit ćemo se još na tvoju karijeru, imamo o čemu pričati, a kad je ovo spominjao ti, Gorane, možda nogomet, košarka, nogomet, znam da pratiš, jer si od početka bio u košarci i zašto košarka? Ba, dobro, eto, isto ko što je Dino kaže, ono, nogomet pratim, svi koji me znaju, znaju da sam stasni na Vječka Eduka, ono, i stvarno nogomet pratim. Mislim, volim grad Osijek, da ne shvatite krivo, i za osječku košarku bi dao sve i za osječki sport, ali eto, Hajduk je klub, jedini klub koji postoji za mene i to je to. Dobro da nisi u dresu Hajduka došao. Ajde. Pa dobro, a da mi je Dino donio od Livaje ko što treba, bio bi tu, ali... Će biti prva Hajduk? Pa, nadamo se, dugo već čekamo. Da, a dobro, vratit ćemo se mi sad na košarku, što je najvažnije. Ovo pričamo o tome, ja sam Dinu pitao, ne znam sad i točno imena ovih igrača koji su prije igrali, pa neki bili reprezentativci sad u prvoj ligi, dakle koji imaju 40 plus godina i to doista pokazuju svojim kvalitetom i učinkom na parketu da oni još mogu igrati u tim godinama. Što misliš onda, je li to isto dob košarke koju igrači na toj razini mogu i možda po tebi razlika između ne sad ove druge nego prve i premijer lige, je li ona velika? Prije toga bi samo nešto radio na ono što ste pričali. Priča ovo osječki košarkaši. Ono. Košarkaši klub Đakovo trenutno u svojoj ekipi ima igrače isključivo, ajmo reći, iz Osječko-baranjske županije, znači iz Đakova i iz Osijeka. I znači, evo, jučer smo igrali sa prvoligašem i nešto je u planu i uspjeli smo pobijediti, znači može se. Znači, ta priča u koja se tu već neko vrijeme provlači da Osijek ne može sa svojim igračima igrat ozbiljnu košarku. Mislim da su to notorne gluposti. Osijek je kroz cijelu svoju povijest, od kad ja znam i prije toga i vjerojatno poslije, je imao uvijek talentirane djece, talentiranih igrača. Neću sad govoriti od doba Davora Dogana, Zvonimira Rila, Dade Volodera, Dražena Tankosića, Dine, Jure, Kozića, ne znam, Aljoša Šarca, da ne zaboravim. Mislim, tu je bilo gro igrača koji su ozbiljni igrači koji danas mogu igrati. Moram spomenuti mog kuma Veljka Budimira koji i sada je, ja mislim, kamen temeljac uz Robija Kujundžića ove ekipe. I to samo pokazuje da osječki igrači su uvijek bili kvaliteta i kad, ne znam, god sam kroz reprezentaciju i ovdje negdje bio van grada Osijeka, uvijek drugi igrači koje mi uvijek pričamo sa velikim poštovanjem, uvijek pitaju za ove osječke igrače kako ovaj, kako ovaj, kako onaj, što znači da nas stvarno cijene, to jest te ljude su cijenili i da žao mi je da puno tih ljudi koje smo mi sad nabrali uopće ne participiraju u osječkoj košarci nikako, to je katastrofa. Ali eto, nadamo se nekim boljim vremenima za osječke košarke. Sad ovo možeš, ako naravno otvoreno je pričati, je li problem, mislim da prije u košarci nije bio kao možda što je u nogometu da se ne cijene dovoljno naši domaći igrači ili osjećani koji nisu plaćeni kao neki stranci, u posljednje vrijeme događa se da se dovode i strani košarkaši, je li to problem, pa onda ti dečki odu u neke druge hrvatske klubove gdje su bolje plaćeni. Što misliš, koji je taj osnovni problem što više osjećana sad nema ovdje u Osijeku?
Pa ja čak mislim da nije problem u financijama, jer kad ti pričaš s njima i s njima sjediš, pa evo, može divno, pa nikad tu nije sad neko došao i rekao ja mogu dobiti u Zadru, Ciboni, ne znam, toke pare, ovdje ne mogu dobiti, da pače. Ja mislim da bi svima bilo normalno da ako te traži klub kao Zadar i ovo iz Osijeka, to je upgrade. Problem je ako on ide iz Osijeka u Škrljevo i ove takve klube, to je meni problem. Tako da mislim da nije bio problem financija, nego mislim da je čisto bio više uvijek problem povjerenja, davanja minuta na terenu i općenito rada da oni vide da idu prema naprijed. Da odavlje, znači da je iz Osijeka, što sam samo prije rekao, da iz Osijeka nije sljedeći klub Škrljevo, ne znam ovo, nego da se iz Osijeka ide Zadar, Split, Cibona ili neki ili nešta vani. A nažalost, ja mislim u zadnjih 10 godina da su naši dječki odlazili ono, ajmo reći, u klubove, pa sredina tablice prve lige, što sigurno osječki prvoligaš treba biti. E sad, Gorane, isto općenito jedna šira priča. Odu li igrači prerano i možda je li problem u tome što u tom trenutku kad u Hrvatskoj vide da ne mogu zaraditi od ovoga sporta, kao recimo što je u nogometu primjer, da odu negdje van, naprave karijeru, oni čak i odustanu možda od košarke, a pokažu već u tom juniorskoj kategoriji veliki potencijal. Je li to problem košarke ili nije danas? Pa dobro, sigurno da financije kroje sve. Dotakli smo se nogometa, Hrvatska nogometna liga je financijski sad narasla i ona je automatski zanimljivija. Vjerovatno bi Hrvatska košarkaška liga bila puno zanimljivija, vjerovatno bi igrači malo duže ostajali da imaju tu financijsku moć klubovi, da možda malo više mogu platiti igrače. Nadam, to ne treba pričati o nekim basnoslovnim ugovorima, o milionima, kamionima, ali sigurno bi bilo bolje. Ali ja osobno mislim, mogu pričati o osječkim košarkašima, ali uvijek i preko ljeta sa dosta tih talentiranih momaka radim, uvijek je ista priča, znači nedovoljno vizije da oni naprave jedan još korak tu, da se potpuno igrački afirmiraju tu, da je sljedeća stepenica bude nešto puno bolje i puno više, ne da idu u nešto što je iste kvalitete ili možda čak i malo manje, ali zato što jednostavno nekom obeća, slušaj, tu ćeš dobiti tu afirmaciju potpuno, možda ćeš otići u reprezentaciju, možda ćeš, pa da onda kasnije ideš van. Ja volio da se odavlja, ko što je prije bilo, iz Osijeka se ide u Zadar, Split, Cibonu ili iz Osijeka ideš negdje van, ozbiljno, i to je to. Ali sada Zadar, Split, Cibona nisu klubovi ko što su bili i to je problem općenito hrvatske košte. Naravno da nisu, mislim da je čak zadnje prije 2 godine bilo još i gore. Ovo je sad ok, evo, imamo Cibona, bez obzira uz kakve probleme ima, krpa budžet, igrači nisu plaćeni, ali evo, imaju 6-7 pobjeda u ABA ligi, Zadar, isto dobro kročio, dobili su jedan Partizan. Mislim, to su rezultati koji su ozbiljni. Evo, Split je sad počeo pobjeđivati, malo je promijenio nešto roster. I ne možemo mi sad reći da je to loše. Mi smo navikli, možda kroz povijest, da su to klubovi koji se bore za nešto u Europi. Evo, zato treba, to je prvi pokazatelj. Naši klubovi su prije 10 godina igrali europska natjecanja, sad ne igraju. Evo, mi ćemo biti, počet ćemo možda biti ozbiljnija košarkaška liga kad počnemo igrati europska natjecanja. Ti imaš svoje iskustvo, znamo kako si ti otišao van, evo malo o toj priči, kako je bilo onda i što misliš, je li to doista što je Goran rekao isto glavni razlog, jel? Pa vidi, žalosno je da naši domaći igrači da ne mogu tu dobiti priliku, što on kaže, da moraju ići u neke osrednje klubove što su realno i trebali bi biti kvaliteta ispod Osijeka tipa Alkar, Škrljevo, ne znam, Dubrava, Zabok, Bosko, da oni tamo mogu dobiti bolje uvjete nego u svom gradu i isto godinama što se radi da recimo što dovode igrače sa strane, znači ti tom igraču moraš platiti hranu, moraš mu platiti stan, moraš mu dati auto, znači to, a to domaćem igraču ne moraš dati. Misliš li da oni misle da ti igrači, možda naši, ako pričamo o domaćim igračima, nemaju tu kvalitetu da sada iznesu igranje u Premier ligi, pa recimo dovedu nekog Amerikanca, ovaj Ešton se sad pokazao dobrim pogotkom, je li to razlog, ta kvaliteta, što oni ne vjeruju u tu kvalitetu upravo iz Osijeka? Pa ne vjeruju i tako je nažalost već godinama je došla nažalost takva situacija da oni danas igraju prvu ligu, što je po meni sram. Sa, mislim, takvim privatnikom u klubu i za takav grad koji je 4. grad u državi, po meni je sramota da igraju, da su uspjeli ispasti iz Premier lige,
u prvu ligu. Možda se vrate sad ove godine. Pa daj Bože da se vrate. Dobro, ta priča što govorimo već od ranije, vratimo se na te tvoje dane, ti si imao iskustvo igranja i u Zagrebu, bio si u Vani, evo, kako ti tamo bilo iskustvo, jesi li možda očekivao neki veći iskorak i veću karijeru, ajmo reći, u tim najboljim danima, mlađim kad si bio, jel? Pa vidi, da ti budem iskren, bilo je možda par loših odluka, da sam odlučio recimo drugačije nekim situacijama, možda bi bilo gore, možda lošije, ne mogu to znat. Bio sam u Zagrebu 2 godine kod trenera Jusupa, što mogu reći, stvarno njega ko prođe, znači može proći ono, doslovno svakog trenera. Bilo mi je lijepo, igrali smo polufinale prvenstva Hrvatske, imali smo stvarno dobru ekipu, bili smo treću Alpe Adria ligi jedne sezone. Nakon toga sam otišao u Cibonu, prošao pripreme, ali pošto nas je te godine bilo tipa 23-24 igrača, bio sam ono realan i rekao sam rađe ću biti na posudbi negdje cijelu godinu nego ono ostati tamo ili ne skidat se ili uopće ne participirati u ekipi. Da, evo, neki od tvojih možda najdražih suigrača ili ajmo reći proslavljenih poznatih košarkaša s kojima si igrao ili protiv kojih si igrao? Da izvojiš. Pa dobro, sad ne znam. U Zagrebu sam igrao sa Halilovićem, sa jednim Jakom Vladovićem koji je legenda naše košarke, sa Pavlom Marčinkovićem, sa Goranom Vrbancom, ne znam, sa puno naših reprezentativaca bivših. Rusičkih možda evo i u tvoje vrijeme od ovih starih koji su bili, ko je tebi bio ovako najdraži igrač i ko ti možda bio uzor kad si počeo kao dečko igrati u Osijeku? Pa dobro, uzor mi je kad sam bio mal, pošto mi je Zoran Helbih i kum krizmen i njega sam uvijek onak gledao. I njega i brata Srđana naravno i Ridla i sve te starije igrače, oni su ti kad si dijete, naravno da su ti oni uzori, neki pojam tu. Ali onda poslije par godina igraš s njima i shvatiš da su oni sami ljudi. Da. Sjećamo se oni ti, ako se sjećaš, jesi bio još mali kad si dolazio 90-ih ovdje u utakmice, upravo kad su ti spomenuti igrači igrali u Osijeku kad je dvorana Zrinjevac bila krcata, ispod koševa su bile sjedalice, Osijek je igrao sa Cibonom, igrali su se tu velike utakmice, košarka je praktički bila sport odmah uz nogomet, je li tako? Sjećam se, recimo utakmica sa Zadrom, pa ne znam, imao sam možda 8-9 godina, sjedili smo ispod ovog tu koša i za Zadar su igrali Rađa Komazec, Darko Krunić, ono, Zadar imao stvarnu ekipu, a za Osijek Helbih, Riedel, 2-3 crnca, ma ono, Zrinjevac, pun koš ipak. Tako je, Gorane, sigurno se ti sjećaš ti dana, naravno dolazi si na sve utakmice, tako, košarka 90. Dio, ovo je bilo, bio si ono, ne znam, tad sam igrao u mlađim kategorijama, tad Slavonske banke, molio si Boga da te trener da priliku da brišeš tamo, da sjediš, da brišeš parket. Znači ono nas 14, 4 brišu i ono kog izabere Dražen Dogan, ono ludilo. Znaš, ono, ili ako ne, dođeš sat i pol vremena i prije i gledaš tu utakmicu, ne znam, ono upečatljiva mi je, možda ćeš se ti sjetiti, kad smo ovdje skoro Cibonu dobili, bio produžetak, kad je bila cijela tribina ispražena ili je neko bacio kamen. Mislim da je to čak prva utakmica i on mi je to rekao kad sam bio s njim, od Damira Mulomirovića, prva utakmica za Cibonu. 94. Tako nešto, prva utakmica za Cibonu, je igrao u Osijeku i on, kad sam baš sjedio s Damirom prije par godina i on se tog isto sjeća, kaže on šta je ono bilo, ono, onda ono kako on je pričao, kaže ono dolaziš u Osijek, ono znaš, čekate Vladimir Krstić, Rado Volodin, tanki na bekovima, ono kada je spektakl, ono gori. Tako da kažem, ti kad pričaš s tim ljudima koji su stvarno ono, eminentna imena hrvatske košake, oni izuzetno cijene ove te igrače koje, nažalost, ja imam osjećaj, evo sad kad pričam o tim, pa da sam zaboravio sam reći sa Žan Helbiha, prošle godine je bio trener, čovjek sad nikoga nigdje ne spominje, pa nemamo mi naš ono 25 trenera koji rade na vrhu razini, ne znam, imamo Dejana Kurosovca koji radi vani, eto, Vanja Miljković je isto sad došao van raditi, znači, to su ljudi koji se uopće ne spominju, ne daje im se prilika u kontinuitetu. Neki, to su ljudi koji su stvorili svoje ime, znači ti gdje god dođeš van, pričaš, to su ljudi za koje se zna, znaš, evo i nema ih nigdje, znaš, ono, sad kažem ovi ljudi koji sam tu, Zvonimir Riedel, znaš, ono, to su, mislim, ozbiljni košarkaši bili, pogotovo sad kad pričamo o ovim uvjetima, ko sad igra, znaš, ono, ja vjerujem da im sad daš ono 10 dana treninga i da se igra malo nekom da uzbiljujem, pa pitanje je kako bi to završilo, znaš, evo kažem, neko sam i mog kuma, okej, okay, evo, da mu čestitamo rođena, imao je rođena 4.1. 39 godina. Ja ne znam kluba u prvoj ligi koji ga još, pa čak i u premijer ligi koji ga i sad ne bih htio uzeti. Ali dobro, Veljko ima sad neke druge ambicije, je životne, došao u neku drugu sferu. On je zadovoljan tu di je i vjerovatno im daje
to što im daje, ja mislim da, da oni mogu biti presretni sa tim što im on daje. Uvijek se sjetimo doista tih sjajnih dana košarke, nadamo se da će se nekad to vratiti. Ja mislim vratno u sadašnjost, ali te pridam prije svega sa Dinom što si radio još prije, si rekao u tim mlađim danima, evo kakav je on kao igrač po tebi, je li on bio taj kapacitet i potencijal da doista dođe do nekog vrha, do reprezentacije, i što je možda bio problem što nije uspio? Pa di, pa naravno smo mi sad možemo, pa to je Ljenčina živa, znači ono, rukica, super, voli košak, voli spot, ali kad treba raditi, iako ne mogu reći kad je ono već malo postao stariji, 25-a, 6-a, ono kad je bio cibo. Nije volio trenirati? Pa onda je, onda je znao dolaziti, onda smo počeli preko ljeta trenirati, onda je već malo bilo, a ono kad je bio 18-19, ovo, trenira, ali znaš ono, lagano, znaš, kad osjeti dosta, ali vidi, moj je stvarno, sigurno možda mogu napraviti još malo više, što je on sam rekao, možda neke odluke, a druge. A čak možda ne vjerujem da su bile odluke, nego možda u tim situacijama taj osječki soko kad je on možda trebao, kad skoliko sad imamo, 21-2. Tamo možda ta sezona koju on trebao dobiti afirmaciju, mi smo istupili iz lige zbog financija. I eto, i onda di si, šta si, traži neki klub, di opet krećeš iz početka, jel? A tad je on već 2 godine bio u tom osječkom soku i tamo je zove starije igrače koji smo stasali. Te recimo je on sezone trebao vidjeti di je. Pa može i dalje, jel? Pa je opet morao ići u novi klub, novi trener, novo ono, kajem. To su možda neke stvari, taj osječki sokol ostao. Gledaj, mi iz tog osječkog sokola, sad je promijenio Dino, bio je tu i Veljko Budimir, bio je tu i Karlo Uljarević koji je došao do ove reprezentacije, Jure Kozić koji je isto uzeo medalju s reprezentacijom na kraju za švicarsku reprezentaciju. Masu tih malih momaka koji je mogu držati, evo. Ako niš drugo držati taj osječki sokol u Premier Ligi sljedećih 10-15 godina. Da, i vraćam se na Dinu sad, rekao je fini šut, si imao vanjski šut, to više voli štricu pogoditi onako, ali sjećamo se kao i mladi igrači, evo vidimo po njim snicama da si ti imao i dosta skokova pod košem i u obrani, da si znao polagati to. Znači, koji su ti bile najveće vrline? Pa dobro, od uvijek sam volio izvana više i šutirati i krasio me. Četvorka si uvijek bio? Jesam, uvijek sam bio četvorka. Dobro, guralo me se nekad i na peticu, što mi nije prirodna pozicija, ali sam svejedno šutirao trice, tako da nije mi to igralo neku ulogu. Šta si rekao? Neće tamo di boli, znaš, on voli po perimetru da hoda. Dobro, ali Goran kao trener možda da te trenira u tim danima, evo kakav je on sad kao trener, jel bi možda isto više ti napredo da je Goran s tobom Osijek ostao kao trener? Pa vidi, naravno mislim i da bi, što je rekao, da se taj osječki sokol nastavio, da je on možda uz trenera Helbiha danas sutra postao glavni trener. Šta bi bilo, da bi bilo, to nećemo nikad znati. A što se tiče njegovih košarkaško znanje i svega, to je stvarno, mislim, šta da kažem, kad svi dečki domaći tu iz grada preko ljeta kad dođu, znači nas 7-8 što je igralo ozbiljnije vani profesionalno, da svi treniraju s njim, znači ne radi se s nijednim drugim trenerom, nek su svi kod njega. Od Jordana, što je isto igrao u vrijednosnicama i što je došao do ove reprezentacije, do Kujundžića, Budimira, Kuma, njegovog, Uljar, znači svi domaći svako ljeto s njim radimo na jugu, 2-3 mjeseca spremamo se i tako već godinama. Odlično, daj, brzo nam doista curi vrijeme emisije, mogli bi stvarno pričati više od pola sata, ali Gorane, evo pred kraj možda moramo malo se i cura dotaknuti. Bio si trener u KK Murs, imao lijepe rezultate, već smo to spomenuli. Što ćemo s curama? Kako njihovu taj žensku košarku isto podić, vratiti, jer Osijek je isto jedno vrijeme bio i prije među 3-4 najbolje ekipe u Hrvatskoj. Vidi, Mursa je veliki osječki klub koji je dugo, dugo godina participirao na ozbiljnoj razini. Igao čak i europska natjecanja i tu su uostalom i ozbiljni treneri izašli iz tog kluba. Ja bi sad slago da znam kakva je situacija u klubu, jer ja nakon što sam otišao iz kluba sam se stvarno maknuo totalno iz ženskog košarkaškog kluba Mursa, tako da stvarno ne znam ni ko je sad, ni šta je sad. Tu i tamo mi neko kaže da rezultati nisu na razini koje bi trebali biti, ali kažem, to je problem nekih ljudi ili stvar koju trebaju rješavati ljudi koji su trenutno u osječkom sportu, koji su u tom klubu. Ja vjerujem da oni to sigurno nisu zadovoljni s ovim što je, ali kažem, ja se stvarno u to ne želim petljati, jer bi bilo bi sve možda ružno ili bi izgledalo da stvarno imam neke loše namjere, stvarno nemam. Evo, cura talentiranih ima u Osijeku i kad si ti bio trener košarkašica mlađi koji su dolazili, dakle ima zanimanje za žensku košarku u Osijeku. A Din, evo, sad pričamo, evo, pričamo kako pričamo za muške, tako pričamo i za ženske. Onog trenutka sam bio u Mursi trener, u košarkaškom klubu Mursa su sve cure bile iz Osijeka, osim Petre Šimunić,
koja je kao, ajde, nije bila iz Osijeka, ali ona studira i već u Osijeku 10 godina, tako da ona je više Osjećanka nego bilo šta drugo. I bila je Marta Rimac koja je došla sa 16 godina iz Livna tu. Znači, sve bile domaće cure i bili smo došli do polufinala kupa i bili peti, šesti u državi i padali su, koje, ne znam, pobjeđivali smo Medvešćak, Trešnjak u ekipe koje se sad bore za prvaka Hrvatske. I imali smo mladi cura koje su bile reprezentativke Hrvatske. Davor Kabalić znamo, ali teško će doći još jedna nova Sena Pavetić. Šta priča, kajem, evo, tad u toj ekipi Davor Kabalić, Sena Pavetić, to je Matešić, Petra Šimunić, Marjana Mihaljević, Ksenija Šarlija, Marta Rimac, mislim, Veronika Štrk, znači ono, kajem, Lara Vuksanić, da sad ne nabranim, da nekog ne zaboravim. Je li teže s curama raditi ili s muškim? Kao treba? Drugačije. Ja kad sam došao tada u Mursu, te cure su bile željne rada, stvarno su ono radile, ako treba, 6 sati dnevno, ništa nije bilo teško, apsolutno nije bila ni jedna ono da kaže, ej, ovo, ja, meni to preteško. Mislim, možda jedna koja je, ali taj ovo me odustalo, ovo govorim. Znači ono, šta god treba, sve su stvarno radile za taj klub i za tu osječku košarku, tako da, a kajem, a dečki klasika, ono, ima i tu, evo što kaže Dino, zaboravio sam Jordana, ono, Jordano nije iz Osijeka, ali to je osječki Z, to je gotovo, to je, on je osječanin. I sam kaže da kad se bude vraćao, da se vraća osječki klub. To je, znaš, ono, svi ti momci, da. Evo preko ljeta kad radimo, on, znači ono, oni vole trenirati, oni vole raditi, samo im daj. Nisam pitao, bio si izbornik, odnosno pomoćnik izbornika, i to da se zovu opet u žensku reprezentaciju kao izbornik, nešto bi pristao ili u osnovu? Pa dobro, bio sam i pomoćnik, kažem, Stipe Bradić u A reprezentaciji, bio sam pomoćnik Mance u Erjavcu u muškim reprezentacijama, Vedran i Grgin isto u ženskoj. Stvarno sam surađivao, ajmo reći, sa jako dobrim trenerima na razini Hrvatske. I okej, pa vidi, sada ti budem iskren, da li bi, vjerojatno, ako je dobra priča reprezentacije, ali mislim da reprezentacija ima svoj put, sad je došao Jasmin Repeša, ako Bože, oni budu vidjeli da im ja trebam i uvijek ću se rado odazvati hrvatskoj reprezentaciji. Naravno, evo za sam kraj, Dino, posljednje pitanje, sad vidjet ćemo što donosi sezona u Đakovu, prije svega ulazak u tu prvu ligu, ali ako se promijene neke stvari, dobiješ poziv iz Vrijednosnica Osijek iz te prve lige, odnosno premijer lige, još uvijek ima žara, ima kvalitete, ima želje, volje u tebi da pomogneš dečkima i da igraš tu, to je najjači rang, jel? Pa ima, naravno, mislim, odog koji svaki domaći najdraže mu je igrati u svom gradu pred svom publikom, ali moralo bi se dosta stvari promijeniti, poklopiti, tako da o tom potom. O tom potom, da, za kraj možda evo poruka ili evo ambicije u proljeće da budete prvaci s Đakovom i hoćete to stvariti, osobne želje kolektivne kao kluba. Pa gledaj, kao rekao sam ti, mi prvo trebamo pobijediti ove ekipe, tu ima, mi tu jako respektiramo sve protivnike u A2 Lige Istok, bez obzira što smo mi, možda ajmo prvi dio ok, odradili, prvo trebamo pobijediti i biti prvi u A2 Ligi Istok da bi došli u kvalifikacije. Kad dođemo u kvalifikacije, to je opet 10 novih utakmica, to jest 8. I nadamo se onda da se nagodino družimo sa ovim ostalim ekipama u prvoj Ligi Hrvatske. Evo, mi vam to doista želimo da se družite u toj prvoj ligi, ali da nastavite svoju uspješnu karijeru. Ti, Gorane, kao trener, a ti, Dino, isto kao igrač, da vas još gledamo u osječkoj i slavonskoj košarci i vidimo se i družimo nekom drugom prigodom. Hvala na gostovanju emisije. Hvala i tebi, s tobom uvijek. Hvala puno. Hvala Daru, i sam da kažem da će Dinamo opet biti prvaka, ne Hajduk. Tako a Dinamo, a Osijek, šta ćemo s Osijekom? A Osijek, daj Bože, do godine ili drugo. Dobro, evo, sad si i ti otkrio možda na koga više naginješ u nogometu, ali dobro, ljudi moji, to su sportaši, naravno, koji evo prate i druge sportove, to je jako lijepo, osim košarke. Nadamo se da ćemo lijepu priču i puno ljepšu priču slušati o košarci u Osijeku i Slavoniji u sljedećim sezonama, da će se tu neke stvari popraviti. Vama hvala puno za pozornost još u jednoj emisiji Sporta nikad dosta. Vidimo se sljedeći petak. Doviđenja.